Izvolite očitovanje. Poštovani predsjedniče Vlade, nezadovoljna sam ovom vašom automatskom porukom jer ono što vi radite osobno i što radi ova vaša Vlada je zapravo jedna praksa koja seli ljude iz njihove domovine. Odlaze mlade, a odlaze i oni stariji. Odlaze tamo gdje će imati normalan život, tražeći ništa drugo nego normalan život. Odlaze tamo gdje će se cijediti njihovo vrijeme, njihov rad i njihov trud, gdje će moći dati doprinos društvu. A kad već spominjete odijela, 1300 kuna, pa vi pripadate onoj zlatnoj mladeži, vas je čekalo odijelo. Vas je čekalo odijelo, a pitate li se vi zapravo kako će diljem Hrvatske svi mladi moći se javiti na taj natječaj za 150 radnih mjesta da bi uopće bili časnici za vezu i kako će oni doći do grada Zagreba i dobiti pokaz od 100 kuna. Znači, njima treba za 6 mjeseci intenzivnog rada 5-6 odjevnih kombinacija poslovnih, jer vi dobro znate da tamo su diplomatski krugovi i da ne mogu doći u trapericama, ali vas to nije briga, vi o tome ne razmišljate. Vi ste namijenili pola milijarde i u tome ste predvidjeli 150 pokaza po 100 kuna. To ste vi dali mladima, tu vi poruku šaljete mladima. Ovo je prilika za vašu zlatnu mladež da si stavi još jednu crticu u životopis, ne bi li kasnije bila lakše uhljebljena u hrvatske i europske institucije. To je zatim 150 ljudi. A predložili ste vi ukidanje od 2% za ugovore o djelu proračuna ministarstva, ali te ugovore o djelu neće dobiti mladi na vrhuncu svoje akademske karijere. Dobit će ih odabrani. To je vama Hrvatska u Europskoj uniji. Ništa drugo nego igralište za elitu. Hvala. Imamo povredu poslovnika.